Poštovani dragi slušatelji Radio Marije, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u još jednu našu prigodnu emisiju koju za vas večeras uređuje i vodi Ivan Zaradić. Dragi slušatelji, mene iznimno raduju ove naše prigodne emisije jer nam one nekako daju slobodu i omogućuju da se bavimo raznim temama i da posjećujemo mnoge prekrasne krajeve lijepe naše domovine Hrvatske. Stoga mi je iznimno zadovoljstvo večeras vam predstaviti naše goste u studiju Radio Marije, to su velečasni Pero Jurčević i doktor znanosti Ivan Mance. Sad ćete vi mene pitati, a tko su ta dva gospodina? Ja ću napraviti mali uvod, a onda ću prepustiti njima da nešto kažu o sebi. Dragi slušatelji, tema naše večerašnje emisije veže se uz jedno prekrasno mjesto u srcu like, mogu tako reći, administrativno pripada općini Perušić, a Prožire, kroz njega prolazi e, rijeka lika dragi slušatelji radi se o mjestu kosinj i stoga sam doveo večeras ova naša dva draga gosta da nam malo popričaju o jednoj vrlo zanimljivoj temi možda ste neki od vas i već čuli za to naime u kosinju se nalazi povijesno najstarija tiskara na ovim područjima e, ivane jesam li dobro rekao Apsolutno točno, lijepo vas pozdravljam, hvala vam na pozivu, zadovoljstvo mi je što sam dobio večeras prigodu govoriti malo o Kosinju i Kosinskoj povijesti. Da, kroz moje nedavno istraživanje, obranjeno u formi doktorskog rada na Fakultetu Hrvatskih studija u Zagrebu, utvrđeno je kako je Zvonimir Kulundžić 1960-ih sa svojim osnovnim tezama bio u pravu. Danas možemo sa velikom sigurnošću tvrditi da je naša prva tiskana knjiga Misal po zakonu Rinskog dvora koja je otisnuta do 22. veljače 1483. otisnuta upravo u Kosinju. Nakon nje i neke druge knjige, ali o tome nešto kasnije. Naravno, dragi slušatelji, uz doktora znanosti Ivana Manceja koji je objavio nedavno knjigu Kosinska tiskara, povijesna, informacijska i kartografska studija. S nama u studiju se također i nalazi župnik župa Antu, svetog Antona Padovanskog i, i župe svetog Ivana Krstitelja. To su gornji i donji Kosinja. Ako sam u pravu, velečasni pero, dobrodošli. Hvala lijepo, pozdrav svim slušateljima. Da, župnik sam Gornji i Donji kosinja, kako ste rekli, župa svetog Antona Padovanskog i svetog Ivana Krstitelja. Tamo sam župnik sada ulazim u, še, u sedmu godinu, šest godina, malo specifična priča, evo samo malo ne, da načmem temu. Kao zrelije zvanje, li zaređen sam sa 2017. Bio je jedan pokušaj nakon srednje škole. Ono što, evo, što je nekako zanimljivo je da sam i formaciju i studij završio kod otaca Isusovaca, znači na Jordanovcu, i jako sam sretan zbog toga. I došli ste nama na Radio Mariju, čiji je glavni urednik, naš pater Stjepan Upravo tako, upravo tako. Uvijek mi lijepe uspomene vežu uz oce Isusovce, ne samo što se tiče studija, više što se tiče odgoja. Ono što mi je uvijek ostalo u najljepšem sjećanju je nekakva obiteljska atmosfera koja se kasnije prožima kroz cijeli život. To je u tim susretima i sa svim ostalim ne samo s nama svećničkim kandidatima, kandidatima, nego i svim ostalim studentima uvijek, uvijek, se nekako to potiče. Evo nakon znači, toga diplomirao sam topl, Diplomirao sam tada na Filozofskom teološkom institutu Družbe Isusove, zaređen sam za đakona, a nakon toga i za svećenika po rukama sadašnjeg skoro reče biskupa, u stvari nadbiskupa Splitsko-Makarske nadbiskupi Zdenka Križića e, prihvatio me za kandidata pokojni biskup Mile Bogović e, za što sam mu jako zahvalna naravno tu je bio bitani, jako bitan župnik tada koji je bio, on mi je najviše pomogao u moje župi Don Antonio Čutura evo Znači, odmah nakon što sam zarađen za džakona, pola godine sam bio u biskupi i zarađen sam svećenika i odmah nedugo sam imenovan župnikom Gornjeg i Donjeg Kusinja. E, novo, uvijek nešto novo, jeli, novi izazovi. E, trudio sam se jako iz početka, ne da, nije, da se sada ne trudim, nego jednostavno tako je bilo stanje da sam htio ajmo reći šupu isto dignuti na jednu dosta visoku razinu i tu su krenuli odmah na početku problemi jer odmah prve godine je bila poplava tako da sam se susreo odmah s neprilikama koje imaju kosinjani dosta često kada su velike oborine i kad ima snijega kad se otopi to je najniže područje jednostavno budu poplave doduše nekad su one uzrokovane prirodom a nekad je to i Ljudski nemar ili nebriga, jer se nečiste redovito ponori ili jednostavno se akumulacija koja je izgrađena još tamo negdje oko 65. napuni se i kad je najviše oborina onda se pušta, i pušta voda, voda iz te akumulacije, tako da to sve kad se zbroji na kraju dovede do poplava. A šta reći, evo onda uz to vezano je opet e, i taj projekt što kažu famozni projekt e, hekosinj i izgradnja akumulacijskog jezera gdje bi bila potopljena dva sela znači jedna župa gornji kosinj to je selo gornji kosinj i jedno pravoslavno selo mlakva sa svim e, kulturnim znamenitostima prirodnim bogatstvima i tako, ali tu bi čak tu bi Ivan mogao reći puno više od mene šta bi to završilo pod vodom a Pero, da, o tome ćemo se naravno isto osvrnut ovaj, ćemo se na tu problematiku dragi slušatelji, vjerujem da ste mnogi čuli za mjesto Kosinj i za njegove prirodne ljepote i nekako često kroz medije se e, pridjev e, poplava i, i, i imenica Kosinj vežu jedno uz drugo, ali o tome ćemo u drugom dijelu emisije, vratit ćemo se sada na početak i na vas doktore znanosti Ivane razlog našeg dolaska ovdje je da nam malo pojasnite jednu prekrasnu stvar koja krasi mjesto Kosin, gledano povijesno, arheološki, što ima veliki značaj za Hrvatsku i naravno evo, putite naše slušatelje o čemu se to radi. Ja, ono što ja znam, znam da je tamo pronađena najstarija tiskara u hrvatskom narodu. Pa evo, krenimo redom, od kuda vama inicijativa za istraživanje te tematike? Pa, ako ćemo krenuti redom kronološki, dozvolit ćete mi, evo, dvije minute, ne samo tiskara. E, dakle, Kosin je područje najstarijeg vodnogospodarskog spomenika u Hrvatskoj iz prvog stoljeća, zovemo ga pisani kamen. E, utisnuli su ga ili uklesali na jednom kamenu u šumi, negdje iznad Kosinske doline, e, rimska uprava, najvjerojatnije u prvom stoljeću koja je podijelila ilerska plemena ortopline i parentine vezano uz korištenje vrela vode koje danas zovemo begovača nećemo dalje jer previše bismo smo vremena konzumirali e, kosinje područje najveće i najstarije jele u europi zovemo je jela car pretpostavka je da se radi o drvetu koje je staro tisuću godina čiji je opseg e, e, panja na najširem mjestu sada već vrlo vjerojatno šest metara i koja bi bila preko 50 metara visoka, gromju je jednim dijelom na vrhu srušio kosinj je stolica prvih hrvatskih banova. Znači od dost, vrlo vjerojatno od doseljenja Hrvata na ove prostore pa negdje zabilježeno do 1411. tisuća banovi hrvatski su stolovali u kosinju u jednom lokalitetu koji se zvao ban dvor ili banj dvor ili banj stol to je jedini takav lokalitet i takav toponim u Hrvatskoj. I e, e, čak imamo i sačuvane kažem iz 1411. dvije listine koje hrvatski banovi izdaju iz bana dvora ili bana stola danas se taj lokalitet zove Mlakvena Greda to je u tom pravoslavno danas dijelu, dijelu kosinja to je jedna velika stijena planina Površine po prilici 25-30 tisuća metara kvadratnih na koje je arheološki napravljeno gotovo ništa. Govorimo o dimenzijama dioklecijanove palače u Splitu i o tragovima vjerojatnim arheološkim dolaska Hrvata na ove prostore. E, Kosin je e, e, najstariji vinograd u Lici. Utvrdili smo dvije 2019 u jednom istraživanju e, kroz vinarstvo i vinogradarstvo sa uvaženim profesorom Nikolom Miroševićem, to je naš najistaknutiji stručnjak danas u Mirovini za vinarstvo i vinogradarstvo, i objavili knjigu Vinograde u Kosinju, gdje smo kroz DNK analizu utvrdili dvije sorte vingor crna i pršljivka bijela, koje se na planeti Zemlji pojavljuju isključivo u Kosinju i u Ozlju. E, utvrdili smo cijeli niz još zanimljivosti zanimljivosti i povijesnih i arheoloških pa tako danas brojimo oko nekakvih 35-36 arheoloških nalazišta na području kosinske doline cijele od kojih je velika većina gotovo nikad nije dotaknuta u smislu znanstveno istraživačkog rada nešto je sondirano to je ono najosnovnije kad sondu u furaju ili u, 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 utisnu u zemlju i zvuku nekakav materijal i naprave neku analizu, ali sustavna arheološka istraživanja, evo i po riječima e, doktorice Kolak, e, ravnateljice e, a, muzeja like u Gospiću u zadnjih stotinu godina u kosinju je napravljeno nula arheoloških istraživanja. Međutim, ono po čemu je kosin daleko najpoznatiji, daleko najpoznatiji, to je e, pretpostavljeni rad te naše prve i najstarije tiskare, u koje je, kako sam rekao, otisnut naš prvotisak, prvotiskana knjiga i potom vrlo vjerojatno, da li još nešto ne znamo, ali brevijar kao druga vrlo važna crkvena ili liturgijska knjiga kojeg kolokvijalno zovemo Kosinski brevijar, za kojeg ćete uzna, u literaturi pročitati da je vrlo vjerojatno otisnut 1491. Kroz ovo istraživanje to bi ipak bila 1490. devedeset nešto sad problema godinamo tamo jako važno za rad i ubiciranje upravo kosinske tiskare Pa to su to je zaista impresivni podaci povijesni za jedno tako ajmo pod navodnike malo mjesto u srcu like ali ovo što ste Ivane spomenuli vezano za e, nedovoljan interes oko istraživanja arheološkoga čini mi se da to možemo pripisati po društveno političkim okolnostima koje uvijek nekako te stvari nastoje zatrti i onemogućiti da, da istina dođe do, do vidjela. Pa da, e, znači prvi e, koji je objelodanio kosinsku tiskaru, moramo ga spomenuti to je osječki publicisti i knjižni zvonimir Kulundžić, on danas više nije s nama. 1960. u svojoj knjizi kosinj koljevka tiskarstva Slavenskog juga e, strašne otpore i probleme je imao e, sa tada mainstream ili e, ključnim znanstvenicima i istraživačima u Titovoj Jugoslaviji. I ti problemi su se upravo u tom političkom kontekstu očitovali u tome što je Kosin danas, evo, možemo bez ograda reći, u drugom svjetskom ratu bio i domobransko mjesto. I naravno da je u onom totalitarnom jugoslavenskom režimu je bilo uopće nezamislivo da bi taj režim dozvolio da u takvom mjestu, iako je to bilo 500 godina prije nebitno, da u takvom mjestu bude prva tiskara u Jugoslaviji. E, jasan dokaz toga imamo iz jednog od posljednjih Kulundžićevih intervjua koje je dao u Varaženskom listu, ako se dobro sjećam, gdje je on kazao već u samostalnoj Hrvatskoj, 93. mislim da je intervju napravljen, gdje je on kazao kako je jedan partijski dužnosnik govorio na nekom sastanku, kako je Ante Pavelić nekad zbunjivao narod rimskim ugovorima, a da danas, u to vrijeme, dakle, 60. Kulundžić zbunja i narod sa kosinja. U takvim okolnostima očekivati objektivno, nepristrano, na metodološki postavljeno znanstveno istraživanje, to je apsolutno čista iluzija. Nažalost, danas u samostalnoj Hrvatskoj još uvijek postoje otpori tim nekim istraživanjima koja su, ajmo reći, prohrvatski orijentirana. Zašto je to tako? Evo, nemojte me pitati. To svako od nas nek razmisli za sebe. Da, to su zagonetna pitanja koja možemo postaviti i nadati se da će jednom i ti okovi pasti u hrvatskom društvu. A još jedno pitanje, Ivane, vi ste stručnjak za poslovnu sigurnost. Pa otkuda ta ljubav, želja i inicijativa nekakva da se bavite time da na kraju krajeva kosinj i kosinska tiskara budu tema vaše doktorske dizertacije. Evo vidite kako je to u životu. Da, ja sam diplomirao poslovnu sigurnost, zaštitu na radu, time se bavim 26 godina od zaštite od požara zaštite na radu vodio sam te poslove u hrvatskoj pošti i da sad ne nabiram dalje put me taj nekakav obrazovni vrlo brzo nakon završetka poslovne sigurnosti odveo u informacijske znanosti Volim to računarstvo, informatiku i to od malih nogu. Bio sam neki član nekakvih informatičkih sekcija još u osmogodišnjoj školi na onim e, stariji slušatelji će znati Orlovima i ZX Spektrumima i Komodorcima 64. I onda je to tako, ta ljubav e, e, prerasla u činjenicu da sam upisao informacijske znanosti u ne punokrvni znanstveni magisteriji na Fakultetu organizacije informatike u Varaženu sveučilišta u Zagrebu. Tamo sam susreo, ovo rijetko pričam ili nemam vremena, danas hvala Bogu imam, tamo sam susreo profesora danas isto pokojni Miroslav Žugaj gospodin nam je predavao uvodi metodologiju znanstveno istraživačkog rada i znate imali smo svi na fakultetu takve profesor zna za četiri ne znam ko zna za tri možda najbolji studenti za dva i tako dalje znači peticu je kod čovjeka bilo nemoguće dobiti. i u nekakvom analizi znanstveno istraživačkog rada trebalo je predložiti neku temu i obraditi ju metodološki i ja sam predložio istraživanje Zvonimira Kulundžića i to je moj prvi kontakt, uvjetno rečeno, znanstveni sa kosinskom tiskarom. E, profesor Žugaj je bio oduševljen s time jer evo možda je to i Božja prividnost, e, ja to nisam mogla znati naravno. E, profesor Žugaj je bio iz Osijeka i osobno je poznavao Osjećanina Kulundžića i jako su lijepo razgovarali i surađivali i komunicirali oko. Kulundžićevih istraživanja i njemu je to bilo strašno interesantno. I kad sam ja taj seminarski rad napravio da skratim priču, dobio sam peticu, vrlo vjerojatno prvi i zadnji kod profesora Žugaja. To svi koji su studirali na FOI-u starije generacije vrlo dobro znaju ko je profesor Žugaj bio. I on mi rekao kolega morate ovo krenuti, istraživati, raditi dalje i objaviti, proširiti i objaviti knjigu. I tako sam ja lajički krenuo 2007. istraživati da bih tek 2013. objavio svoju prvu knjigu Kosinje izvorište Hrvatske tiskane riječi. Tu nije bilo nekih ekskluzivnih novih pokazatelja, osim segmenta kartografije. Do tada se govorilo da Kosin dolazi, Kulundžić je govorio na 11 povijesnih karti, što je bilo wow za neko ličko mjesto. Ja sam, zahvaljujući informacijskim znanostima, digitalizaciji e, arhivske građe, digitalizaciji velikih europskih i svjetskih knjižnica, pronašao tada 84 povijesne karte na kojima dolazi Kosinj i napravio tu jednu relativno solidnu povijesnu kartografsku analizu Kosinja u kontekstu njegove značaja kao e, e, činjenice da je tamo egzistirala prva tiskara. I onda je to jednostavno tako išlo dalje, na neki način je postalo i obsesija, nisam uspio na informacijskim znanostima u Zadru e, sa tom temom, ne znam zašto. Evo pozdravljam kolege i kolegice iz Zadra i zahvaljujem im što su me trpili. <laughs> Neke škakljive teme, škakljive teme <laughs> nećemo u detalje, ja sam se na neki način čak i digao ruke od toga svega. Materijala sam imao jako puno za novu knjigu i tada e, e, se u mom životu pojavio profesor doktor znanosti Ante Bežen. I uvijek na svakom predstavljanju ove knjige profesora Bežena spominjem. Naš ličan, gospičanin, metodičar hrvatskog jezika, profesor je sada u, u Mirovini. Izuzetno zainteresiran za hrvatske i ličke teme i tako dalje. I on me motivirao godinama. ivane ne moraš, to je važno. Ti imaš taj kapacitet, ti to možeš. Ajde, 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 ajde. I tako smo došli u kontakti sa uvaženim i našim vrlo istaknutim povjesničarom, profesorom doktorom Josipom Jurčevićem, koji je to organizacijski pomogao oko prelaska na fakultet hrvatskih studija i sve ostalo je povijest. Bilo je problemi sa mentorima, čak je i pokojni biskup Mile Vogović prihvatio biti mentor u ovom doktorskom istraživanju. Nažalost, dva dana nakon toga je preminuo od korone pa smo imali problemi sa pronalaskom mentora, srednjovjekovna tema, tema kojom se baš eto nisu jako bili zainteresirani znanstvenici baviti i tu je opet dragi Bog usmjerio put na profesora doktora Daniela Pataftu, mogu se čovjeku, naš Franjevac, svećenik, svi profesor sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta, to je jedna fenomenalna, sjajna suradnja i samo sve najbolje mogu reći o tome čovjeku i on je jako puno pomogao svojim stručnim znanjem i svojim znanjem kao povjesničar da ovo istraživanje bude u ovom kontekstu kakvom je danas. Pozdravam, Fra Daniela, Pozdrav vam, pozdravljamo Fradanijela, mog dragoga kolegu s KBF-a. Dijelili smo zajedno klupe na Katoličkom bogoslovnom fakultetu i evo dobri Bog nas nekako u životu i dan danas povezuje i spaja što preko ljudi dobrih, a što ovako u susretima nekim. A Ivane vidim da je vaša doktorska dizertacija danas u obliku knjige, Bogu hvala, na tome čestitamo. Vidimo da se događaju razne promocije i naravno te stvari se trebaju nastaviti jer već kada postoji određena medijska cenzura i blokada u medijskom prostoru onda je najbolje fizički ići među ljude i pričati o tako, tome. Tako. To su one metode možda malo starinske, no, nisu u kontekstu ovih današnjih tehnologija, ali hvala Bogu da imamo tu mogućnost i slobodu. Pa ajmo još malo o vašoj doktorskoj dizertaciji. Vi tu donosite puno toga, dakle, kompletnu prepostavljam povijest tog mjesta, tog podneblja, prve teze o postanku tiskare, pa ovako ukratko, što bi nam mogli reći još povijesno? Dakle, kompletna povijesna analiza svih onih važnih stvari koje su se događale u, ja to zovem, Kosinskoj dolini. Srednjovjekovno se ta dolina nazivala Župa Bočač. Ona je bila unutar, kao danas recimo Zagrebačka županija i grad Zagreb. Buška Župa je bila, dakle, Županija Zagrebačka, šire područje, a Bočač je bio upravo taj kosinski prostor, prostor Kosinske doline kao jedinstvena i zasebna administrativna jedinica i kao jedinstven primjer uopće organizacija Župa u srednjovjekovnoj Hrvatskoj, tamo je u nekom trenutku, vrlo vjerojatno u 14. stoljeću, izgrađen grad Kosinj. Kako je taj grad dobio ime Kosin, postoje neke pretpostavke, ne znamo. Danas je taj lokalitet zovu pogrešno grad Ribnik, jer Ribnik je novovjekovni naziv. Uglavnom, danas se taj lokalitet nalazi u zaselku Kosinski Bakovac. Taj dio nasreću neće konkretno taj dio biti potopljen, brana ide prije. I kroz taj grad Kosinj, koji je bio klasični srednjovjekovni burg sa svojim zidinama kao... Evo što ste vi govorili u pripremi emisije, recimo Zrin ili, ili mnoge druge utvrde srednjovjekovne u Hrvatskoj. E, I po tom gradu Kosinju je ta dolina dobila, e, kroz nekako razdoblje e, dobila naziv Kosinj, koji se danas dijeli na Gornji i Donji u skladu sa tokom rijeke Like. U Gornjem toku rijeke Like je Gornji, u Donjem toku rijeke Like je Donji. I nekad je tu bio Srednji, koji danas evo to čak ni najstariji kosinjani ne znaju će u knjizi. Da, e, nakon oslobođenja Like od Osmanlija e, imali smo tri kosinja: gornji, gornji srednji i donji. A ovaj srednji je bio dakle pravoslavni, e, gdje su Turci naselili pravoslavno stanovništvo u razdoblju dok su oni upravljali e, tim područjem. U ovom istraživanju dakle osim toga e, postavljamo što je vrlo važno jedan e, fragment glagojski koji je pronađen 1982. u Sloveniji u župi pod Brezije, to je već blizu austrijske granice, e, pergamentni komad, jedan list e, glagojskog misala u koji je bio umotan u jednu matičnu knjigu te župe. I slovenski povis e, pardon, ne povistničar nego jezičar Janez Zor, je detektirao taj list, oni su ga izdvojili, izvadili, restaurirali i tako dalje. List je zanimljiv po tome što u donjem dijelu ima jedan rukopisni zapis. Taj zapis je profesor Zor transliterirao, znači preveo pod navodnicima na hrvatski jezik, vrlo kvalitetno, o tome je objavio rad 82. pa 2009. u Hrvatskoj, međutim i već 40 godina taj e, glagolski fragment se zove fragment ispod brezija iz te župe slovenske gdje je pronađen. E, niko se nije bavio, e, njemu jedan dio u sredini nedostaje, niko se nije bavio sadržajem onoga što unutra piše i popunjavanjem ili prijedlogom popunjavanja tih praznina. Ja sam to u ovom istraživanju napravio i izvan svake sumnje je ispalo da se radi o kosinskom rukopisnom misalu, dakle prije izuma tiska, 109 godina prije prve tiskare, koji su kosinjani kupili za svoje potrebe 1374. I u tom misalu se spominju u tom zapisu i kosinske crkve, i kosinski svećenici, i kosinski ljudi, čak i kosinsko vino. E, vrlo zanimljivo i vrlo značajno za rad kosinske tiskare jer se između ostaloga kosinju prigovaralo kako nema glagojsku tradiciju pa kako bi sad u nekakvom tam selu u lici koji nikakvu glagoljsku tradiciju nema, nastala prva glavojska tiskara. Evo kroz ovaj fragment ili kroz taj misal smo dokazali da je Kosin barem 109 godina prije tiskanja prve tiskane knjige imao glagoljske knjige rukopisne, tada su se knjige prepisivale i izrađivale isključivo rukopisno, i koristio ih u svojoj svakodnevnoj službi. Tu je još i kartografija. Danas to nije 84 karte, danas je to 225 geografskih karti. Nema mjesta u Hrvatskoj, od grada Zagreba kao najvećeg pa na, niže, koje dolazi na toliko po, povijesnih karti kao Kosin. Vrlo vjerojatno nema istraživanja, ja nisam naišao, ne tvrdim da nema, koje obrađuje neko područje, grad, općinu, regiju, otok, državu sa tolikim brojem povijesnih karti i tako cijeli još niz novosti ono što je možda e, najvažnije u ovom istraživanju su slijepi otisci koji dolaze u našoj prvoj tiskanoj knjizi to je tisak bez boje koji je utisnut na način da je slagar kad je u gutenbergovom tiskarskom stroju slagao postavljao slova u matricu ova koja je želio slijepo otisnuti milimetar dva podignu u slogu da bi ostavila ono što bi danas e, teško je sad... E, zvučno, bez vizuala uh, pokazati o čemu se radi da bi ostavila ono što bi danas rekli suhi žig uh, uh, ti slijepi otisci jedan od njih je donio Zvonimir Kulunđić nije jedan nego ih ima na devet pozicija na pet stranica u slijepom u, u prvotisku ukupno 340 znakova i svi su, kako Pero to kolokvijalno kaže copyright ili copy protection ili zaštitni znak onog tiskara ili slagara koji je radio na tiskanju te prve tiskane knjige, a on je ostavio svoje dragove i svoje ime i prezime. To je naš autohtoni rođeni Kosinjan, Ambros Kacitić od plemena Kolunića, koji je rođen u Kosinju, danas negdje na prostoru zaselka Vukelići u Donjem Kosinju. Pa znamo ko je, ko je opće inicirao organizaciju tiskare? Tadaš neki knez ili ban? Ili... Anš Frankopan. Vrlo vjerojatno organizacija. Mada se main uh, mainstream znanost s time ne slaže. Uh, neka pročitaju ovu knjigu pa će možda promijeniti mišljenje. I tu je Kulundžić uh, sa svojim postavkama vrlo vjerojatno bio u pravu. Nemamo vremena sad cijelu povijesnu uh, priču Anža Frankopana ispričati i kako i zašto je on došao do Kosinja i, i organizacije tiskare u Kosenju, ali eto, vjerujte mi na riječ, Anš Frakopan Brinski, koji je protjeran iz svoga brinja od kralja matija Korvina, jer se s njim jako sukobljavao, čak su to bile pretnje smrću, da će jedan ga ubiti, i tako to je na jednoj razini bilo ozbiljnoj. E, e, on je završio u Kosenju, vjerojatno je taj zanat vidio u Veneciji i organizirao tiskanje e, prvih, naravno, logički prve i najvažnije liturgijske knjiga, to je misal. I potom su kosinski pavlini, jer smo tamo imali i pavlinski samostan, što je vrlo važno isto oko tih slijepih otisaka koji dolaze u prvotisku, pa imamo tragovi pavlina. Uglavnom, pavlini otisnuli i taj glagolski privijer nekoliko godina kasnije. A što znamo o radu tiskare? Koliko dugo je radila, postojala? Što ono što kroz ovo istraživanje možemo zaključiti. Tiskara je organizirana negdje u drugoj polovici 1482. godine i svoj rad je započeo na tiskanju prvotiska koji je došao u nakladi po prilici 200 primjeraka i čije tiskanje je trajalo oko šest mjeseci danas smatraju znanstvenici nešto više ili manje. Dakle otisnut je dvadeset dva veljače ponavljam 1483. tisuća četiristo danas taj dan slavimo kao dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva to je dan i nacionalne sveučilišne knjižnice to je kulturološki jedan i možda i najvažniji datum u hrvatskoj povijesti nakon toga nemamo podataka i nemamo sačuvane knjiga da li je radila nešto ili nije ne znamo do tiskanja tog brevijara sedam godina kasnije 1490. i to se spočitavalo ko sinju kakva sad to pauza od sedam godina, a niko ne spominja da je i senska tiskara imala, koja je nakon toga u senju otvorena i počela raditi sa senskim misalom 1494. Opet je isto tako imala pauzu nekakvih sedam godina u svom radu, ono što danas znamo. Ja bih čak rekao, možda to i nije bila pauza, nego nisu možda ostali sačuvani danas tragovi i te knjige koje su u tom razdoblju tiskane. Ne znam. vrlo moguće, naravno. Knjige su tada imale ogromnu vrijednost, tako da ne bi čudilo možda da, da su bile, nažalost, podložne i krađama i uništavanju tako. i tako. Tako, imamo, uh, apropo toga, Hrvati imaju devet inkunabula. Inkunabula iz latinskog inkunabuli su povojima u nastanku. Podrazumijevaju knjige koje su nastale od Gutenbergove Biblije do 1453. četvrte, pete, već kako ko smatra u znanosti, do, dakle, 1500. godine. Te knjige su izuzetno vrijedne, neprocjenjive u svakom narodu i zovemo ih inkunabole. Hrvati ih imaju devet, šest glagoljičnih, tri latinične. Nije nekakav impozantan broj, jer neki drugi narodi imaju stotine i stotine, ali smo posebni jer je ovo prvo, prvi misal dakle kršćanski ili katolički koji nije otisnut na Latinici nego na nekom drugom pismu odnosno na glagoljici u Europi. Prvi smo prije puno, puno naroda tiskali knjige, dvadeset osam godina ako se ne varam ili tu negdje nakon izuma Gutenbergovog tiskarskog stroja i tu vrlo, vrlo visoko kotiramo kulturi u kulturi i u toj povijesti tiskarstva europskih naroda. A jedna od tih inkunabola, zašto to govorim, se danas zove izgubljena inkunabola. Sam riječ vam govori, izgubljena je. Nemamo niti jedan sačuvan primjerak. Znamo za nju iz jednog zapisa rukopisnog u jednom glagolskoj knjizi koja se zove Tkonski zbornik, gdje je Fra Mate Mastelić Bošnjak ostavio svoj rukopisni zapis i rekao da je on radio kao slagar te inkunabule 1492. I nedavno iz jednog istraživanja jedne talijanske znanstvenice koja je našla arhivske tragove i kupoprodajne ugovore i da sad ne davim e, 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 mletačke trgovce Grimalarke koji su organizirali u Veneciji tiskanje te izgubljene kunabule, nikad nije došla na tržište, bili su neki sudski sporovi i tako dalje, kasnije vjerojatno uništena. Eto, ne bi znali za nju da nemamo taj rukopisni zapis o njoj. Tako da knjige su se, da, bile vrijedne, tiskale su se u malim nakladama inkunabule i ovaj naravno od puno korištenja, prodaje i tako dalje, naravno da se većina toga izgubila. Pa znamo li koje godine da se barem spominje da je tiskana posljednja knjiga u Kosinskoj tiskari? Dakle, to je ta. To je, to, ali? to je ta, taj brevijer iz 1490. devedeset nakon toga, nakon toga je, kao što znamo, vrlo brzo bila bitka na Hrvatskom polju, pa tamo je pobijeno krema de la krem hrvatskog plemstva i puka i naroda i tako dalje. Pa je sve to malo išlo nizbrdo, Osmanlije su prodirale, negdje smatra se do 1527. kad je lika pala pod veći dio like pod osmansku upravu. Kao i Kosinj, je Kao i Kosinj, ali ovim istraživanjem ćete vidjeti ne cijeli, smatra se danas u znanosti da je ta neka e, imaginarna granica, naravno, os, osmalnije su skakale i do veća, ali nekakva granica, povlači se potez Kuterevo, e, Krasno Kuterevo i e, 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 brda iznad Vrila Gacke. Međutim, kroz ovo istraživanje je vrlo, vrlo... Onako detaljno je prikazano i kroz toponimiju i kroz neke druge povijesne izvore kako je ta granica vrlo vjerojatno bila u Donjo-Kosinskom polju. Upravo rijeka Lika koja protiče kroz Donji Kosin je bila nekakva granica. Da sad o tome ne duljim, evo u knjizi se može detaljno pročitati. Pa zaista je impozantno začuti, ponekada i mene iznenadi, ali zapravo me ne čudi koliko je hrvatska povijest bogata i baš da je tako prožeta u malim mjestima kroz koja mi danas prolazimo a možda se puno ni ne osvrćemo što se dogod, događalo u njima zato je dobro pokazati interes ja uvijek ovaj kažem slušateljima gdje god da putujete kroz lijepu našu malo pročitajte gdje dolazite što se u tom mjestu nalazi jer neka zaista možemo ostati ugodno iznenađeni da nećete mi zamjeriti samo ću vas u jednom malom dijelu ispraviti vjerojatno kako ste se pripremali i vi za emisiju, pa ste u literaturi mogli pročitati Kosinj, malo ličko mjesto. To je danas floskula koja se proteže u kompletnoj literaturi gdje god dotaknete ili zaguglate Kosinj, malo ličko mjesto. Ne, to je najveće selo ili najveće mjesto u bivšoj Jugoslaviji. To je mjesto koje broji 230 kvadratnih kilometara. To je mjesto koje je veće od... Puno hrvatskih gradova, da ih sad ne navjeram, Vukovar, to sam peru u onom istraživanju, u onom radu, Vukovar, pa što smo još utvrdili, Rijeka, da, i da sad ne goje ovaj, Dubrovnik, da ne petam na pamet po površini. Jedno desetak, petnaestak većih gradova smo pobrojali koji su površino manji od Kosinja. E, hvala na ispravku i sad će još jedan podatak zanimljiviji koji slušatelji možda ne znaju koji je najveći grad u Hrvatskoj, također, a to je, dragi slušatelji, Gospić. To je gospi sa svojom površinom tako koja obuhvaća nekoliko puta veće područje nego grad Zagreb. Tako je. Tako je. već kad spominjemo da. Tako, tako, tako da evo hvala na ispravku. Tako je. Vaš Palićemo. kolega Patafta i moj poštovani mentor profesor Patafta je danas na predstavljanju bili smo predstavili smo knjigu. Evo ako se smije zahvaliti kolegicama i kolega, kolegama s grafičkog fakulteta u Zagrebu, e, naši tiskari profesionalni pa im je tema bila jako zanimljiva pa su nas pozvali na svoju 27. međunarodnu konferenciju tiskarstva Blažbarom nazvanoj po senjskom kanoniku Blažu Varomiću, osnivaču senske tiskare i za kojeg se smatra da je prvi tiskar. Predložit ću im da dopune naziv konferencije, pa da u glave ili dodaju našeg kosinja Ambrza Kacitića od plemena Kolunića, jer ipak je on prvi tiskar kroz ovo istraživanje. Uglavnom, što sam htio reći, pa sam se smeo, da su da, ta područja u srednjem vijeku bila e, jako da, naseljena. Da, e da, e, I sad na toj konferenciji e, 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 profesor Patafta kaže ovako, nemojte tu liku i Baniju i još neka područja, on je vrhunski stručnjak za srednji vijek i svjetovna povijest i crkvena povijest. E, nemojte e, doživljavati kao sad tamo nekakve selendre ili sela kakva su to danas. U ono vrijeme morate znati sad ga parafraziram, u ono vrijeme, u srednjem vijeku, morate znati da je Selendra bila grad Zagreb i ovi veći gradovi, a da je težište sve kulture, bogatstva, povijesti, znanosti Upravo bilo na području Banije, eh, eh, odnosno Banovine, Like eh, eh, i tih područja dole prema Dalmaciji i tako dalje. Da, u ste, da, da, da. Eto, tako da uopće ne treba čuditi što su i najveća mjesta i što su se tako neke stvari događale, da sad ne nabramo i otok Krk i, i, i druga mjesta Nin i tako dalje. Najviše izvora pitke vode, jel tako? Kosin, tako je, najviše izvora pitke vode, hmm. šest puta više od prosjeka u Republici Hrvatskoj i tako svašta je nešto u tom gusinju. <laughs> I kako je lijepo što, što, ste uvijek, što ste u tandemu dvojica, tako da ja isto nekad nešto zaboravim, pa je dobro imati nekoga. Naročito je, je u pitanju... Ušemili smo da, se, ušemili smo ali, se. <laughs> ali, ali, mudro, mudro. <laughs> <Sve togi chronimo. laughs> da. e, ti sve sveto, i ti, ajde ti sveto <laughs> e, poslije oslobođenja Turaka, jel, pod vodstvom poznatog popa Marka Mensića, naravno nakon toga su se gradile crkve na oslobođenom području, pa tako i u Kosinju. I zanimljivo je prema Ivanovom istraživanju da crkva koja je prva sagrađena na području sadašnje crkve koja je svetog Antona Padovanskog nije nosila taj naziv, nego je nosila po svetom Jeronimu. A svetog Jeronima se smatralo tada ocem glagoljaštva. Pa su se zvala i glagoljica slova svetog Jeronima i isto tako prema ivanom istraživanju znači e, nije do sada ni jedna crkva u lici titolirana tim nazivom naravno to je vezano kažem uz glagoljicu i pokazuje isto jedan pokazatelj koliko je glagoljica bila rasprostranjena i jaka na području kosinja i što ukazuje opet koliko je kosinj kao kosinj bio značajan recimo evo tih, kako Ivan kaže 225 karata sad možda je li najpoznatije, najviše se spominje Gutenbergova karta iako je ona najmlađeg datuma ali je poznata zbog toga što je izradio Gutenbergov institut koji je koji je prvi izumitelj, smatra se izumiteljem tiskarskog stroja e, i na toj karti je kosinj ucrtan i ta 1483. godina. Znači, ni mjesta na području, na ovim našim područjima, e, nije bilo osim, koliko se sjećam, Beograd 1552. godine. I samo 28 godina nakon Mainza, gdje je prvi, gdje je prva tiskara, prvi tiskarski stroj. Evo, samo da peru, pola rečenice na dopunim. Ova karta je nastala 1962. godine izradio je tadašnji ravnatelj Gutenbergovog muzeja u manjcu dr helmut presser upravo na temelju kujundžićevih istraživanja oko sinju kao tiskar i tu, je, tu su strašni, strašni otpori bili u jugoslaviji kako je to je velika zidna karta koja je bila ne znam točne dimenzije izložena u auli muzeja i strašni otpori su bili kako je profesor helmut presser ravnatelj dakle Gutenbergovom muzeju u Manjcu, u taj muzej postavio tu kartu i na nju stavio kosin sa 1483. Neke to bode u oči, an? Jako, jako. <laughs> I danas. A, a to je žalosno, komentirali smo i prije emisije, a vjerujem da su, da su i naši slušatelji toga svjesni, što mi danas moramo rukama i nogama se boriti da bi mi pokazali svijetu koliko imamo bogatu i značajnu kulturnu povijesnu baštinu, samo zato što nekim povijesnim sustavima i uređenjima to nije odgovaralo i sad bi oni htjeli što da hrvati ne postoje da se ne hvalimo svi se hvale sa svojim samo mi ne bi smjeli mi bi trebali šutjeti ali nećemo istina je na našoj strani bog nam je u pomoći tako da pohvalno je od vas što ste toliko vremena posvetili da istražite tako jednu značajnu temu za našu hrvatsku povijest Vrijeme nam brzo prolazi, pa ćemo se, dragi slušatelji, malo osvrnuti na današnje vrijeme i kosinju hrvatskoj javnosti, po čemu često dolazi u medije. Naime, radi se o jednoj, ja bih rekao, osjetljivoj temi, a kako za koga, ja ću ovako biti otvoren, pa ću reći, radi se o kulturocidu i ekocidu koji se pokušava napraviti nad kosinjom i njegovom prekrasnom dolinom, ali molim vas, sve, dragi gosti, da našim slušateljima predočimo o čemu se točno radi i od kad je ta teza o hidroelektrani, gradnji hidroelektrane je aktualna? Pola minute ja, samo ovo kulturno provisno. Dakle, Pero će puno detaljnije jer je živi svjedok zbivanja i svih akcija koje je on sa stanovništvom Kosinja radio uz našu eto, pomoć pomoći Zagreba koliko smo mogli i što smo mogli. Organizirali smo i znanstveno stručnu konferenciju, moram je to spomenuti, prošle godine baš na dan Svetog i jurna rujna u Kosinju skupio se imponzantan broj od gotovo 40 znanstvenika iz različitih područja. Nositelj je bio Institut za društvene istraživanje Ivo Pilar u Zagrebu, Hrvatski povijesni institut, naša udruga koju smo nedavno prošle godine osnovali na upravo 22. veljače 2022. Znanstveno i kulturno društvo Kosinj i uz veliki suport našeg veličasnog pere i e, osnovne škole Anže Frankopana u Sinju e, Napravljena je ta konferencija koja je polučila sjajne, evo možda e, ne pretjerujem ako kažem fenomenalne rezultate. Odaziv je bio vrhunski, očekujemo zbornih radova sljedeće godine i to će biti isto jedan impozantan sadržaj e, novih saznanja i novih istraživanja, novih radova u Kusinju iz različitih područja znanosti da ih sad ne navarjam. I u toj cijeloj priči ništa od toga nije bilo dovoljno da bi se uvaženi investitor HEP i vlasnik Republika Hrvatska ili ljudi koji predstavljaju, eh, političari koji predstavljaju našu državu, osvrnuli i pogledali na činjenicu što se tamo radi. Uništavamo, dakle, koljevku hrvatskog tiskarstva i pismenosti koljevku možda stolicu prvih hrvatskih banova, opet se ponavlja. Ako se to već mora raditi, niti Pero, niti ja, niti niko a priori nije rekao mi smo protiv projekta, mi ne damo, mi ne dozvolimo. Ali ljudi, ajmo nekakvim hodogramom i nekakvim redom. Pero će više o cijenama i što se tamo ljudima radi, domaćima koji, koji tamo žive i borave, još uvijek nema ih puno. Ja mogu ovom kulturno povijesnom, ne znam koliko već sa HEP-om evo pozdravljam i poštovanog direktora gospodina Jurića i nadam se da će saslušati i doći do njihovih glava da moramo tamo raditi sustavna arheološka istraživanja sada kad se to radi, bar na ovih nekoliko najvažnijih lokaliteta koji kriju tajne vrlo važne tajne naše povijesti i kulture. Dakle, govorimo o gradu Kosinju, Tiskara, govorimo o Donjem Kosinju, u Plavinskom samostanu, danas crkva Svetog Petra i Pavla i prostor oko nje, to je na jednom brdašcu, i govorimo o toj mlakvenoj gredi, odnosno o ban dvoru ili ban stolu. E minimalno ta tri lokaliteta od ovih 36 je ono što bi HEP morao investirati, i morao se uključiti i morao krenuti sustavno, platiti sustavno arheološke istraživanja da vidimo i pratimo i dobijemo nalaze što se na tom prostoru događalo. Ako se već taj prostor uništava i druga stvar, ono što ostaje, a to je donji kosin, ako se već i nažalost ide u tom smjeru, onda se ljudima u donji kosinju mora omogućiti novi centar. Centar je oduvijek gornji kosin. Centar je oduvijek gornji kosin, Dakle, ako se Gornji Kosin topi, mora se ostvariti i omogućiti novi centar u Donjem Kosinju. Govorim, škola, ambulanta, ceste, vodovod, internet signal i sve ono što mi bilo gdje u Republici Hrvatskoj danas doživljavamo kao nešto sasvim normalno. Dakle, ako uništavamo ovo tamo, pa šta ćemo s ovim ljudima ovdje? A obećajemo nekakav turizam, obećajemo nekakve e, priče za malu djecu, vidimo šta je od one krušice koja je kosinski zasela, koja je potopljena 60-ih, sto čuda i čudesa ostaju, su pisani tragovi e, sp sportske dvorane, ne znam što se pisalo, e, domovi za starije, raste šikara, nikad jedan kamen, niko nije okrenuo. Ne smijemo to dozvoliti, jer to je naš kraj i naša povijest, Hrvatska i naša kultura. A sada u ljudima, evo, prijatelji, dragi, pa ti nastavi. Ja ću napraviti ovako, pokušat ću biti brz presjek te cijelokupne situacije, kako je to krenulo nekav otpor projektu. Pa najbolji prijatelj mi je na početku rekao da bi ja trebao nešto poduzeti, ali nisam uopće imao ideju ni što ni kako. Onda je stiglo jedno anonimno bis, pismo biskupu gdje je jedna gospođa objašnjavala o tome što je to kosin, koliki je kraj, kakav je to kraj, kakva bi šteta bila. I tada je biskup rekao da, ja, da, da, njega zanima koliko je to ljudi protiv, da skupljam potpise. Onda kad je vidio da je to velik broj ljudi, znači koji tamo žive i koji imaju vlasništvo i suvlasništvo. E, nakon toga ovaj, je bila ta famozna eshumacija groblja Mance Draga, 12 groblje, 1 i 2, gdje je to išlo. Sve samo, ajmo reći... 200 metara od moje djedovine. To da. je uh, u, jedna uvalica, dragica, koja da. po mojim predsima Mance ima ime Mance Draga, tamo Ja bih rekao sve, nego... Sve samo ne prema pravilima struke, jer uh, i kasnije mi smo našli kosti koje su ostale nakon toga. Onda... Ja sam vidio, ja sam vidio to... slike da. na slikama zemlja i kosti, je to moguće? To je vandalizam, to je zbilja, je li, strašno bilo za vidjeti, ali vidjelo se to odmah, na koji način se radi, to se ne radi na taj način. Strojno su Strojno, to jedan dio, ja ono što znam, jedan dio se može do određene dobine ići, krasnije, isto ko u arheologiji, a ne do te mjere, ali nešto slično, mora se paziti na svaku kugosti, tako je ja. uglavnom. Uglavnom, onda su tu krenuli otpor i onda smo angažirali odvjetnika i dan, danas je to na sudu i policija i tako dalje. Ajmo reći zašto je taj moment bitan, tu zna se ja nekako prometno u nekakvog vođu tog tamo tih mještana, tog naroda. Nakon toga teško se bilo medijski probiti, organizirali smo i prosvjede i tamo i kasnije dva prosvjeda u Zagrebu i... I javljali, i novinske kuće i televizije su snimale priloge. U biti jedan ključni moment je bio kada, kada, je, kada se biskupija oglasila, to je svećenici biskupije, da oni smatraju da to nije u redu kako se to radi. E, tad se, sad se šira javnost, to jest televizije su pokazale veliki interes. Onda javljali smo se znanstvenim krugovima, čak smo dvije prijeve napravili na EU, na EU tužiteljstvo i OLAF radi sumnje na zloupotrebe EU fondova jer preusmjeravanja nekih sredstava za razvoj podvelebijskog kanala na potapanje gornjeg Kosinja. Puno je toga poduzeto, uspjeli smo, stvarno smo se uspjeli što je izgledalo nemoguće probiti u širu javnost. Međutim, opet da li je to dovoljno, nije dovoljno pitanje je. Uh, ono isto što treba reći što se tiče tih izvlaštenja, jer ljude treba isplatiti. To su, to su jako male cifre. Dvanaestpet kuna po kvadratu poljoprivrednog zemljišta, 300 do 400 eura po kvadratu stambenog prostora. Mislim, jednostavno, to ne treba gledati tako koliko to vredi tamo u nekom selu koje je udaljeno, ne znam koliko, daleko od nekog centra. Nego jednostavno, ti ljudi s tim moraju, kad nakon isplate, organizirati si normalan život, a cijena u malo, malo dalje, 30 km dalje je preko 1000 kvadrata, recimo u Gospiću, Evo. pa već i u Perušiću. Evo. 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 Da, eora, da, eura, da. I sad kao ne, to se računa ovako, to se računa onako. Zanimljivo kako kad se isplata ljudima da se zna jako dobro na koji način se to računa preko porezne uprave. Baš me zanima kako se onda, kako se računa kada se, kada je izgrađena recimo zgrada za socijalne slučajeve u Gospiću, tamo su je kosinjani nazvali Luda kuća. U Perušiću, u Perušiću pardon, u Perušiću, zalaufao sam se. U Perušiću, uh, Žuta je, žuta, da. je, žuta je fasada, pa se ko naravno luda crna, crna je, je kol imenka baš, ima ta. žute prozore, jel, Eto, ba, tako da, izgleda, kaže, da, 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 vide, da, ne, da vide gdje im je stan. Uglavnom, kvadrat tog, izgradnje tog stambenog prostora je 2000, preko 2200 eura. Znači, to nije skupo, jel? Ovdje, I, ovdje i sad zamislite ispači... matematiku, da ćete meni tamo, ne meni, nego čovjeku koji tamo živi, 400 eura po kvadratu moje kuće, ima kuća koje su uređene bolje nego naši stanovi u Zagrebu, da se ne bismo zavaravali, i ja ću onda otići kuda tamo u Pirušiću tu ludu kuću, i kažu uh, općinski vjesnici, pa ćemo vam kredit, u čemu je problem. Pa ćete dignuti još 150.000 eura kredita i ovo ćete si malo pokreći što ste dobili isplate, pa kad nećete moći isplaćivat ćemo vas u starački dom, to će općina, da. ili ne znam šta će. Ili će da. dobiti na doživotno korištenje, Tako, znači će svoju imovinu, dobit će na doživotno to korištenje stan u toj zgradi. Samo malo doživotno, a što onda djeci taj stan ne može ostati? Ne, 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 taj, taj stan, stan ide ostaje općine. investitoru, Općini. Ja, općini, da. Čekajte malo, pa zdrav razum nalaže da to nije poštena i pravedna praksa. Tako To je jednostavno je. zdrav razum nalaže. HEP kaže, da. oprostite, nismo mi krivi. To se tako računa. Nije Općina kaže, oprostite, nismo mi, HEP je kriv. Uh, uh, HEP kaže, nismo mi, država je. Država kaže, ništa. Nije ni došlo da. vjerojatno do uh, premijera i do ljudi koji odlučuju. Da. I tako i to se vrtimo lijepo u krug, ovo, ovo tamo nismo mogli, to su Hrvatske vode, znate zatuđene. Ovo tamo ne možemo, to su Hrvatske šume. Prebacivanje loptika, pa da ne, znate da. kako to ide, ne. I to mi to. Uglavnom ljudi su tamo u strašnom, u strašnom položaju, mislim, stvarno su na rubu živaca, dolaze im ti rješenja, zaključci, ponude, doduše mora se reći i to da velikom broju ljudi koji tamo ne žive, je ja to u interesu, ne znam što će s tim da dobiju bilo kakav novac oni će to dati jel? najgore onima no, koji no. tamo žive oni, oni imaju problem jer moraju odatle otići to je i djedovina i tako dalje e, ja sam više puta napominjao što se tiče tih akcija nas je stvarno i malo i nemam, nis, nemamo ni znanja ni ljudstva ni ne znam pameti ni Uh, strašno, smo, strašno smo mali a toliko je, toliko je ipak su te sve akcije sve što je poduzeto je uspjelo ja sam osobno stvarno uvjeren vjerujem to što se kaže svim svojim srcem da je to sve do sada bog vodio jer inače mi ne bi uspjeli sigurno jednostavno i situacije su se poklapale i ljudi koji su se priključili tome nekako je to išlo i uvijek je išlo na jednu višu razinu i, i, i nije, nije to bilo moguće zaustaviti. Vjerujem da će to biti tako i dalje samo iz tog razloga. Samo iz tog razloga vjerujem da taj projekt neće nikada zaživjeti, pa ko god mi što pričao i rekao i da sam lud i ne znam kakav. Ja dogod, god se ljudi ne isele, dogod to ne bude do kraja završeno, ja vjerujem da će stat, da će taj projekt stat i zato je i ova knjiga od Ivana toliko važna da, ljudi su, da su ljudi informirani i kod nas, pogotovo nek visoka razina akademske zajednice, bi trebala znati što je kosinj i ljudi vani koji su utjecajni i koji su kod nas i u politici utjecajni, da budu svjesni što će se to potopiti, koja će se šteta napraviti. A projekt kao projekt prema ljudima koji su isto stručni, radili su i studije i sve, je sam po sebi neisplativ. To su ogromna sredstva, strahovito velika površina koja bi se potopila preko 2000 hektara, krško je tlo, kako će to zadržavati vodu? Jel? I na koji način, a da ne kažem sada ovo novija vremena da sve manje ima padali na i snijega i kiše i tako dalje. Jednostavno ne vidim opravdanje za takvo što. S tim da postoji alternativna opcija koliko Postoji, da. Postoji čak i alternativna opcija koja su nikada nis, nije uzeta u obzir od čovjeka koji je sada umirovljen, je radio HEP u HEP-u, gospodin, gospodin Pinčić, gospodin Pinčić je sada je, evo, nažalost, bolestan, jako, je ima karcinom grla. Ženimo vam svako dobro dan. Da, je da, evo, stvarno Boga blagoslovio jer je jako dugo, jako dugo godina se on bori s tim i, i stvarno je poduzima sve što može. On je napravio i, i alternativni projekt, i studio za projekt, i e, našao manjkavosti ove studije, hepove. E, tim projektom, taj on je dokazao da bi taj projekt bio jeftiniji, dobilo bi se više struja, štete, ne bi bilo gotovo nikakve postavništva. Samo, prosti, pola minute da te nadopunim. Imali smo, na Matici Hrvatskoj ljubazno su nas pozvali na sučeljavanje i to je bilo u 11. mjesecu prošle godine, ako se mm, tako da, nešto, ili tako ovaj ne varam, ili krajem prošle godine. Tako je, Ne, Ne, prošle, prošle godine. Prošle, prošle I uh, uh, na sučeljavanju uh, uh, za Kosin smo bili moja malinkosti i veličasne Pero, a za projekt su bili dva stručnika, znači gospodin direktor Jurić i gospodin Tomić koji je voditelj gradilišta, ovo je ovako fina gospoda pristojna komunikativna, ljudi rade svoj posao. Njima osobno ja ne zamjeram ništa. Međutim, oni su tamo degradirali taj branimirov projekt alternativni, rekavši ja ću sad parafrazirati, ne mogu citirati prošlo je dosta vremena da je to tako. Da to nije baš tako, da su oni utvrdili da to su krivi podaci, da to. Podaci, da to ovo, znate ka, opet kako to ide. Ovo, rekli bi Zagorci, namatanje, namatanje i to je to. Ne. On je bio njihov djelatnik, on se nije kao bavio poslom kojim se treba baviti, nego je koristio radno vrijeme za protuprojekte nekakve radio je kao protiv firme, to je nešto tako bilo rečeno. Pa se tamo jedan gospodin javio iz udruge hrvatskih energetičara, ne znam čega, njega su valjda pozvali. Mi ove naše gledatelje nismo zvali kosinjani, oni su sami došli, pa je on nešto tamo vikao da to nije isto, da pinči što nije dobro, ovako onako. Ima taj snimak na YouTube na upravo kanal kosin YouTube pa možete to sučinavanje svi uvijek može pogledati. I uglavnom to je tako sam ranimirao, samo sam to sam htio. I stav hepa je da je to ništa, odmahivanje rukom to je. A per, recite sad trenutno kakva je situacija, u kojoj fazi je ta Pa sada, pazite, što se tiče radova na terenu, nisu oni baš toliko odmakli. Jer sad je, buši se jedan tunel za odvodnju Kosinski bakovac Lipovo polje i pristupna cesta isto tako Kosinski bakovac Kosinj most, jer kad bi je bio potopljen, oni moraju imati, bakovčani moraju imati izlaz van. I to po meni, ide jako sporo, jel' da su to firme takvih gabarita koje bi mogle to odraditi dosta brzo i efikasno i nisu uglavnom ali mora se reći da se, da se radi. Sad da li meni nije jasno, oni bi trebali jedan odvjetnik koji je došao na teren i rekao da oni imaju određene rokove, jel? Sad ne razumijem taj dio i jer sam projekt bi trebao biti završen do 2028. Što se događa ako se probiju rokovi? Na koji način priča ide dalje? E, ono što, što isto smatram bitnim što se tiče samih ljudi i to je krenulo u tom smjeru, nažalost većina to nije baš shvatila, ali jedan dio je shvatio da bez pravne pomoći će oni završiti dosta loše jer ne znaju koja prava imaju sve se pokriva proglašeno je državnim strateškim interesom vi tu ne možete vi ništa vi tu ne možete ništa pa nemoguće je da zakon tako kaže da čovjek koji ima privatno vlasništvo nema pravo boriti se za njega pa makar ili za veću cijenu za bilo što to, to, je, to je nemoguća misija jer to je ustavno pravo jel dom i tako dalje tako da evo on se uključio u tu priču Uh, nekako pokušavamo opet uh, nać, pronaći načine kao što je i ova i što se tiče te pravne pomoći i neke druge gdje će se uh, ne znam u najmanju ruku se pokušava uh, neću reći čak i prisiliti drugu stranu da uđe u komunikaciju s tim istim ljudima da ih sasluša, da s njima razgovara to je minimum, minimum koji oni traže ne možeš nekoga otjerat, to nije, to nije isplaćivanje imovine. Kad se proglasi državni strateški interes, ti jednostavno tu moraš ići. Pa ne možeš čovjeka na taj način maknuti odatle bez da ga išto pitaš i to po onim uvjetima koje ti kažeš. To, to apsolutno nema veze s ničim. Uh, uz to koliko bi kultu ni crkva i kapela i groblja arheoloških nalazišta koliko bi završilo pod vodom 17, jele 7. špilja, jama, koliko bi uništeno bilo izvora pitke vode od tih 41 priroda, najljepša jedna, ako ne najljepša, jedna od najljepših dolina sigurno u Hrvatskoj znači to je s Kažem, to, to su to su A zapravo zbog čega? Da li je to zbog a zapravo, profita? A zapravo zbog čega, ako postoji drugi način i drugi alternativni izvor, ali postoji alternativni projekt, gdje bi se to, gdje se to ne bi dogodilo? A Pero i Ivane, vrijeme nam je zaista proletilo, mogli bismo o ovoj temi još pričati jer je široka i kompleksna, ali što vam poručiti nego evo, nadamo se i uzdamo se u gospodina, o, zadržat ćemo optimizam da će sve izaći na dobro. A naravno, evo vas, vama čestitamo na borbi za pravdu i za pravednost i za istinu i za, Ivane, vašu knjigu koju ste objavili, to je ostavština ne samo za Kosinjane, nego za cijelu Hrvatsku i hrvatski narod. E, morat ću vas pozdraviti jer nam je vrijeme prošlo, mogli bismo do dugo u noć pričati, malo ćemo još nastaviti u neformalnom dijelu. Hvala vam od srca što ste došli u emisiju, prigodnu emisiju na Radio Mariju. Drage Ivane, hvala vama što ste nas pozvali. Oprosti, prijatelju Pero. Ti si stari, ja sam mjesec dana mlađi, pa ja sam ti uletio. Ivane. Dragi Ivane, puno vam hvala što ste nas pozvali. Nama je jako važno da se promovira i ovo istraživanje, jer ono kako ste rekli, važno za Hrvatsku. Nije važno za Ivana Mancija, niti Peru Jurčevića, niti Kosinja, ne je za Hrvatsku. Povijest i kulturu. Vrlo nam je važno progovoriti o ovim kosinskim dnevno političkim problemima i smatramo da je ovo put i da su ovakve emisije način kako se može doći do kritične mase gdje će se neke stvari morati mijenjati. Hvala puno Ivane. Evo ja bih svakako najprije zahvalio Bogu na, na, najprije na svom pozivu, a onda na ovom svemu što mi je što mi je dao kroz život što je stavio ispred mene, evo posebno i pošto sam ovdje radio Mariju i Isusovcima, jako, jako veliki utjecaj su imali na moju formaciju i, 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 i to se prepoznaje i, i u narodu i kaže, na neki način kažu, kažu meni i moj župljenima, pa vidi se kaže da si bio kod Isusovaca, kaže jako si blizak, jako si kaže blizak ljudima, <laughs> ono razumiješ ih. Hvala na pozivu na emisiju i evo svako dobri i Boži blagoslov svim slušateljima Radio Marije. Hvala lijepa, poštovani slušatelji Radio Marije. Bila je ovo još jedna prigodna emisija koju je za vas uredio i vodio Ivan Zaradić. Naši gosti bili su velečasni Pero Jurčević, župnik župa Svetog Antuna Padovanskog Ivana Krstitelja, Gornji Donji Kosinj i doktor znanosti Ivan Mance, autor knjige Kosinska tiskara, povijesna, informacijska i kartografska studija. Poštovani slušatelji, hvala vam lijepa na pozornosti, a što vam zaželjeti nego da ostanete i dalje uz radio Mariju. Valje nisu Marija